Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Astroanaliza za 27. mart 2022. Astrolog Nevenka Blažik. Nedilje je dan sunca, a mjesec od 1 sat prešao je u znak vodolija od 9 sati, Merkur iz riba prelazi u znak ovna. Od aspekata neće imati puno posla što se tiče drugih tranzita, ali zato će se puno družiti sa steroidima. Prvo će imati opoziciju sa vulkanom koji je na prvom stepenu lava, pa onda trigon sa admetosom koji je na drugom stepenu blizanaca, onda će malo da se posvađa preko kvadrata sa apolonom koji je na petom stepenu škorpije, da bi odmah potom sklopio konjukciju sa selenom koja je na petom stepenu vodolije, a malo kasnije i konjukciju sa vestom koja je na sedmom stepenu vodolije, pa kvadrat sa ahilom koji je na devetom stepenu bika. Onda, pred kraj dana, kada bude imao seksil sa hironom koji je na jedanaestom stepenu ovna, imat će i trigon sa C Ceres, koja je na 11 stepeni blizanca. Kada tranzitni mjesec prelazi kroz znak vodolije, stanje duha, mjesec dobija novu i pozitivnu, ali vrlo nepredvidivu energiju koja se javlja iz unutarnjeg nemira koje je svojstvo ovom mjesecu u vodoliji. Ovdje duša želi da bude slobodna, bez puno obaveza, da ima vremena da uživa u životu, ali i da se druži sa ljudima različitih uvjerenja, porijekla, obrazovanja i da od njih prikuplja bogata životna iskustva. Očekujte neočekivanu emociju to tranzitnog mjeseca iz vodolije. On može da nam donese nove momente na bilo kojem polju našeg života, posebno tamo gdje mislimo da nema šanse da se nešto desi 100 Ređaju se nove ideje i planovi. Pokreću se razne humanitarne akcije, nadograđuju se kompjuterski programi, razmišlja se o novom mobitelu ili nekom novom modernijem aparatu za domaćinstvo. Admetost je tu da nas nauči kako da pristupimo životu na najbolji mogući način, kako da ne odstupamo od svojih uvjerenja, bez obzira koje su posljedice. On nas uči vjernosti, da ne budemo inertni i lijeni, već da zasučemo rukave i da se bacimo na posao, ako želimo da dođemo naravno do svog cilja. Uz skladan aspekt sa mjesecom iz Vodolije, danas ćemo tako ne samo pronaći originalne ideje i rješenja, već ćemo imati i podršku članova, porodice i prijatelja. U u tome. Mjesec zajedno sa Admetostom danas će nam pomoći da prevaziđemo i neke unutarnje blokade i prepreke koje svjesno ili nesvjesno sami sebi postavljamo na našim životnim putu. Danas je dan kada možemo da očekujemo da će neka obećanja neočekivano da budu ispunjena, ne samo zbog mjeseca i Admetosta, već i zbog samog Merkura iz ovna. Selena se vezuje za potencijalnu mogućnost da čovjek odradi svoju karmu, to jest završi ponovljenu karmu i nastavi dalje svoje rađanje i postojanje u višim svjetovima. Daje mogućnost čovjeku da ne samo zasija iznutra i tako oslobodi sebe, vrzino kola karmičkih ciklusa, već i da tu svoju svjetlost prenese na druge, kako bi im pomogao da i oni sami zasijaju svojim svjetlom, pa tako uz mjesec iz vodolije danas imamo prilike da poradimo na svojoj karmi i da oživimo svoju dušu. Vesta je okrenuta domu, pravim prijateljskim odnosima, mudrim razgovorima, pa tako uz mjesec i uz zelenu ona nam daje danas mogućnost ne samo da se pozabavimo svojom karmom, već i da odradimo nekarmičke dugove koje imamo prema svojoj porodici ili bliskim prijateljima. Hiron ovno donosi narušeno osjećanje postojanja, osjećanje krivice, zašto smo uopšte i rođeni, potrebno da stalno krivimo sebe za bilo šta što se dešava oko nas, kao da smo samo mi glavni i jedini krivat za sve, pa tako skupljamo negativnu energiju iz okoline i lako postajemo žrtva loših ljudi. Ceres pa govori o sposobnosti njegovanja drugih, prihvatanju nježnih osjećaja upućenih nama, ali i o još jednom mračnom segmentu čovjekovog života, uskraćivanje nježnosti ili u njoj pretjerivanje u cilju kontrolisanja drugih. Pa tako, uz pomoć mjeseca iz vodolije, danas ćemo da radimo na sebi uz podršku bližnih. Samopouzdanje i samovrijednovanje će nam se uvećati i oslobodit ćemo se negativne energije, samoptuživanja i negativnog razmišljanja o sobstvenim vrijednostima. Danas imamo priliku da opet zavolimo sebe. Vulkan kada se nađe u lavu je okrenut sa timskom radu, pa tako sa ovim opuštenim mjesecom iz vodolije, kojeg u suštini baš i briga koji glavni, sve dok je u dobrom društvu, može da se na pozitivan način kroz timski rad za nečije vodstvo završe neke obaveze ili projekti koji su se otaljavali danima. Apollo je pak tu da nam skrene pažnju da ne uzimamo ljudi i sam život zdravo za gotovo. I ovaj mjesec iz Vodolije čak uz napet aspekt će nam danas pomoći da se oslobodimo nekih napornih osoba iz našeg okruženja koje smatraju da imaju pravo da nam kontrolišu život. Ahil se vezuje za situacije, lokacije, osobu koja može u sekundi da nam pokvari dan i gdje ćemo čak i protiv logike i volje da popustimo i budemo na neki način dobrovoljno primorani da se pokorimo. A sam aspekt sa mjesecom će nam tako danas pomoći da ako se i nađemo u ovakvoj situaciji, lakše je prevaziđemo, da ne patimo i da na nju gledamo kao još jednu novu životnu lekciju. Astrolog Nevenka Blažik, treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.